Kažemo komentar na jučerašnju presicu Zdravka Mamića, gdje vas je prozvao. Hvala lijepo, ja ću vam to sa zadovoljstvom odgovoriti. Prvo, oštra retorika i popreka rješenja nisu stil ovoga grada ni njegovog gradonačelnika. Drugo, poruka svim sportskim djelatnicima da se služe više sportskim rječnikom, a manje politikom. Sportaši i sportski djelatnici trebaju govoriti jezikom športa, a što manje jezikom politike. To je moj odgovor. Da li se smatrate zašto da bi dalje budete predsjednik Dinama? Sve sam odgovorio na to pitanje. Imate li što još? Imam ja jedno. Što kažete o ovome, devet torcidaša traži da grad Zagreb, da Dinamo vrati 214 milijuna gradu Zagrebu? Ne znam, tako na takvu umotvorenu, još nisam čuo i to nemam komentara. Dobro, da, ćete i dalje dolaziti na utakmice Dinamo i hoće li grad i dalje pomagati Dinamo bez obzira na... Grad Zagreb pomaže i nogometni klub Dinamo i nogometni klub Lokomotivu gdje su sada radovi i pomogao je nogometni klub Zagreb i Cibonu i sve zagrebačke sportske klubove. Gradonačelnik mora voditi i skrbiti o svim sportskim klubovima sukladno njihovim rezultatima u gradu Zagrebu. To je odgovornost gradonačelnika dok je na funkciji gradonačelnika grada Zagreba. Ja to činim zadnjih 13 godina, sa manje ili više uspjeha. Dobro, ipak ste počasni predsjednik sa Dinama. Jesam počasni predsjednik Dinama, što je čast i odgovornost i obaveza, ali nisam ni predsjednik, ni izvršni predsjednik, ni prvi potpredsjednik, ni scout, ni jednog kluba, a ni Dinama. A rekao je gospodin Mamić da...